Neša Filipović, obećavam da ću vas raditi svojim kućama uz pomoć knjaza. Nemirna 1836. godina, Pirot se nalazi u sastavu Osmanlijskog carstva, a uslovi života i nameti postaju sve teži za srpski narod. Turska vlast zavodi težak zulum koji primorava građane da se žale i zatraže reviziju od Rumeli-Valisa u Bitolju, a mnogi piroćanci beže u Gurgusovac, današnji Knjaževac, koji u to vreme bio pod srpskom vlašću. Ko je bio na čelu Pirotske bune i ko je glavom platio svoju avanturu, saznaćete u nastavku. Ovo je Tragom istorije. Predstavnik tadašnjih turskih vlasti bio je Mahmud Paša, a hrišćanski predstavnik vladi Kanišavske eparhije Jeronim. Ove dve starešine složno su oporezivale narod nad kojim je svako vršio svoju vlast. Teror nad srpskim življem u Pirotskoj nahiji primorava različite slojeve društva da načine izbor. Emigrirati u Kneževinu Srbiju ili započeti ustanak. Od 8. februara do 10. maja u tadašnju Srbiju prebeglo je oko 1000 Piroćanaca. Među prebeglima je bio i Hadži Neša Filipović, ugledni trgovac i blizak prijatelj kneza Miloša Obrenovića. Veze između Srbije i Pirota bile su vrlo jake, naročito 1836. godine. Zbog žalbi celokupnog pirotskog stanovništva, knez Miloš Obrenović i predstavnici srpskih vlasti odlučili su da prime pirotsku emigraciju na razgovor. Činit ću sve što je u mojoj moći. Hadži Neša Filipović je bio Milošev čovek od poverenja, koji je imao ulogu huškača i predstavnika naroda ispred knjaza, koji mora da spreči rasplamtavanje nezadovoljstva u Pirotu. ja vodim bunu. Ja, Hadži Neša Filipović, obećavam da ću vas vratiti svojim kućama uz pomoć knjaza. Turci su bili preplašeni jer se pronela vest da odbeglo stanovništvo u Srbiji kupuje oružje i namerava da se silom vrati na svoja ognjišta. Načuvši ove glasine, knez Miloš je zabranio emigrantima da kupuju oružje, da bi se prikazao turskim vlastima kao zagovornik smirivanja novonastale situacije. Posle žalbi Pirotske crkvene opštine i Hadži Neše Filipovića, tadašnjem Rumeli-Valiji, da je nelegalno stanje obuhvatilo celu Pirotsku nahiju, Rumeli-Valija je krajem aprila poslao svog inspektora u Pirotsku nahiju da uz pomoć savjeta kneza Miloša što pre uredi odnose Mahmud Paše sa Piroćancima. U isto vreme knez Miloš šalje svoje poslanstvo. Njegov izaslanik Avram Petronijević i Stefan Stojanović, komandant srpske granice u ovim krajevima, poveli su diplomatske pregovore sa izaslanikom Rumeli-Valije 18. maja u Knjaževcu. U molbi pirotskih emigranata srpski predstavnici su postavili nekoliko zahteva. Da se iz Pirota uklone Mahmud Paša i vladika Jeronim. Da se zavede legalno stanje u Pirotskom okrugu uz tačno ubiranje carskog poreza. Da Hadži Neša bude postavljen za kođabašu turskih vlasti u Pirotu. Da bi postigla svoje zahteve, srpska vlada je obećala da će najstrožije zabraniti kupovinu oružja Piroćancima i da će knez Miloš poslati kurira u Carigrad kako bi sultanu obrazložio pravo stanje stvari. Vedite svakog sreza po 10 ljudi. U međuvremenu je trebalo da se u Pirot vrati Hadži Neša i preuzme dužnost kođabase, a prebegli Piroćanci su bili privoljeni da se vrate na svoja ognjišta. Ubrzo Hadži Neša poziva da iz svakog sreza dođe po 10 ljudi na pregovore sa Turcima. Međutim, tek tada je nastao zaplet jer je 24. maja u Pirotu neplanirano osvanulo 8.000 ljudi naoružanih puškama i tojagama. Toliki broj ljudi je uzbunio Turke, pa su zapucali na pobunjenike. Hadži Neša je okupio ljudi i uzvratio paljbu. Brojno nadjačani Turci su se povukli u Pirotsku tvrđevu od 25. do 28. maja, a Avram je pokušavao da smiri pobunjenike, ali bez uspjeha. Turci su bili svjesni opasnosti, pa su se od širenja bune obezbedili dovođenjem vojske iz Leskovca i Sofije. Pošto je bilo očigledno da buna u Pirotu može da dobije ozbiljne razmere, Miloš je zatražio intervenciju Porte u Carigradu, pa je ubrzo Mahmud smenjen, a Jeronim proteran. Početkom juna zavladao je mir u Pirotu novim i jakim Hadži Mehmedbegom, koji je zamenio Mahmuda, kao i vladikom Nektarijem, koji je zamenio Jeronima. Narod je bio zadovoljan. Tako se stišala Hadži Nešina buna. Mir u Pirotu ipak nije dugo trajao. Avgusta na Svetog Iliju kod Temačkog manastira skupio se veliki broj pobunjenika naoruženi puškama predvođeni Cvetkom policajem. O novom komešanju u pirotskom kraju knez Miloš je odmah bio obavešten. Ovaj Cvetkov istup je ozbiljno zapretio da kompromituje kneza Miloša pred turskim vlastima, zato je po njegovom nalogu odmah poslat Avram Petronijević da zarobi vođu pobunjenika i smiri novu bunu. Cvetko je sa seljanima pošao na Pirot preko Nišora i Gradašnice. U Nišoru ga je jedan pop po Avramovom naređenju opio i dok je Cvetko ležao pijan, Turci su obavešteni da na njih idu pobunjenici. Kad je Cvetko krenuo na Pirot, Turci su napravili zasedu na mostu na Tijabari i odbili njegov napad. Cvetko se zatim povukao prema srpsko-turskoj granici, te ga je na prevaru domamio Petronijević i zatočio. Neko je znao! Izdali su me! Tako su se završile bune u Pirotu, koje je sam knez Miloš potajno raspirivao, a zatim javno gasio pred Turcima. Šta ovo znači? To znači da nisi razumeo politiku. Vodite ga! Izdaja! Izdaja!